Za sutra zakazana sjednica Vijeća za provedbu mira je odgođena. PIK je trebao razmatrati odluku Narodne skupštine o održavanju referenduma o Danu Republike Srpske. Kako je obrazloženo, dodatne konsultacije su u tijeku, a više informacija o sljedećoj sjednici Upravnog odbora PIK-a na razini ambasadora bit će objavljene uskoro. Prethodnih dana gotovo svi bošnjački zvaničnici upozoravali su PIK i visokog predstavnika da spriječi antiustavno djelovanje vlasti u Republici Srpskoj. Odgodi sjednice PIK-a svoj stav dao je lider SDA Bakir Izetbegović i to nakon sastanka s predsjednikom SBB-a Bosne i Hercegovine Fahrudinom Radončićem. Ne znam šta su razlozi. Moguće je da su razlozi i ti što mnogo onih koji bi trebali sutra prisustvovati su još uvijek na odmorima pa nisu u Bosni i Hercegovini, a mogu biti neki dublji razlozi, ali ja ne bih nagađao o tome. O ostalim detaljima sastanka Izetbegovića i Radončića ćemo uskoro. A prije nego je otkazana sjednica PIK-a, zabilježili smo očekivanja nekih od aktera na bosansko-hercegovačkoj političkoj sceni. Očekivanja su podijeljena. Stranke sa sjedištem u Sarajevu jasne su da je jedina ispravna odluka koju PIK-a, možda i OHR, mogu donijeti zabrana anketiranja građana Republike Srpske o odluci Ustavnog suda BiH. Međunarodna zajednica sa svim svojim instrumentima ovdje postoji da sačuva Bosnu i Hercegovinu od destabilizacije između ostalog. Dakle, zbog toga i vrijeme je da reagiraju. Dakle, jedina logična odluka koja sutra treba da bude je da se poništi odluka Narodne skupštine Republike Srpske o raspisivanju referenduma, se jednostavno zabrani održavanje tog referenduma, a da se vinovnici takvog referenduma izlože sankcijama koje su predviđene za antidejtonsko i protivustavno djelovanje. Očekujem da konačno primijeni bonske ovlasti i da kazni sve odgovorne u RS-u. Ukoliko pak ne, mislim da se neće desiti ništa lijepo u Bosni i Hercegovini. Svi političari prizivaju investitore. Na ovaj način će biti otjerani ne samo investitori, nego bojim se i građani iz Bosne i Hercegovine. U ovakvim okolnostima lokalni izbori nisu mogući, a sam legitimitet izbora se dovodi u pitanje, dakle ima više razloga zbog čega trebaju donijeti odluku. Teško da će doći do bilo kakvih odluka od strane PIK-a, jer i sami znamo kako se odnosi unutar PIK-a, a jednostavno ne postoji nikakvo ni želja, ni snaga da PIK bilo što odluči ili da odvezane ruke visokom predstavniku. Tako da ćemo se i dalje nastaviti valjati u ovom blatu referenduma i priječenju predizbornom i neće se dogoditi ništa značajno. Mislim da se neće postići saglasnost o bilo kakvoj eventualnoj zabrani održavanja predstojećeg referenduma o Danu Republike Srpske, što mislim da je na neki način dobro i očekujuće, pošto se radi o ustavnom pravu građana i najviše stepen demokratskog izjašnjavanja koje ne ugrožava nikoga u Bosni i Hercegovini i ne dovodi u pitanje ustavni poredak Bosni i Hercegovine. A u Banjoj Luci bez odgode i čekanja održan je drugi sastanak Komisije za provedbu referenduma. Da bi bio punosnažan na listama, odnosno na referendum, mora izaći više od 50% upisanih birača u birački spisak. Potvrdio je to predsjednik Komisije za provođenje referenduma Siniša Karan. Tvrdi da Središnje izborno povjerenstvo mora dostaviti traženi središnji birački spisak kako bi referendum bio sproveden. U protivnom, tvrdi Karan, ušli bi u tešku nezakonitost. Upitan je što bi se moglo dogoditi ukoliko PIK donese odluku o zabrani referenduma. Savjet za implementaciju mira nije dejtonska institucija. On ne može djelovati prema stranama, u ovom slučaju su strane i entiteti, nikako u nekom formalno-pravnom, zakonodavnom ili naredodavnom smislu. On je tijelo koje samo reaguje politički sugestijama, komunikejima prema visokom predstavniku i stranama. A predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović izjavio je da bi, ukoliko bi Ustavni sud Bosne i Hercegovine na osnovu zahtjeva entitetskog parlamenta preispitao i stavio van snage svoju odluku o neustavnosti 9. siječnja kao Dana Republike Srpske, bila preispitana i odluka o održavanju referenduma u Republici Srpskoj. Jasno je da je odluka koja može da dovede do kompromisa u rukama Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, poručuje to Čubrilović. Pozvao je ambasadore Vijeća za provođenje mira u Bosni i Hercegovini da prihvate činjenicu da je odluka o referendumu usvojena u skladu sa Ustavom, zakonom i Dejtonskim sporazumom.